Prosti to. Ja ću se maknit pa si znaš. Marko, župane, možete vi malo bliže da možemo svi stati? Je, možete. Samo se može, možda. Stanite vi ovaj, župa Luka. Evo vidjeli ste i sami, ovaj, nismo vam slali u pozivu ko će biti nazočan na presici uz župana, tu je ravnatelj KBC-a, ravnatelj našeg doma zdravlja i zapovjednik našeg stožera, naravno Željka, naša šefica higijenskog, kolokvijalno rečeno, Dijana Nonković, Crveni križ, hitna pomoć i tako dalje. Govorit će župan, govorit će župan, ravnatelj KBC-a, načelnik našeg stožera i ko nam još tu i doktor Marko Rađeva, župan, izvolite. Hvala. Srdačno vas sve skupa pozdravljam i odmah danas, vidite, organizirali smo ovu konferenciju, odnosno izjavu za medije ovdje na ovoj terasi. Vjerojatno će tako dok je ovakva situacija biti i u buduće. I odmah na početku moram reći, u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji nema nalaza, pozitivnog nalaza na koronavirus i to je ono što je trenutno dobro što se tiče Splitsko-dalmatinske županije. Međutim, ovo stanje koje je trenutno u cijeloj Europi, pa rekao bih cijelom svijetu, naravno i u Hrvatskoj, ne mogu pobijediti nikakve institucije, nikakve ustanove. Ovo možemo pobijediti jedino svi skup, svi građani, svi oni koji na neki način su u samoizolaciji, svi oni koji osjećaju potrebu da se jave, svi oni koji trebaju u ovoj situaciji se savjesno i svjesno odnositi prema svom vlastitom zdravlju i prema zdravlju svojih ukućana, susjeda, sugrađana i svih onih s kojima se druže. To je jedina garancija uspjeha ove situacije koju trenutno imamo. Stoga ću spomenuti još jednom, izuzetno stroga pravila samoizolacije. Morate znati da i stožer, ali i policija ima evidenciju svakog koji je u samoizolaciji. I kako ste čuli od ministra Božinovića, izuzetno rigorozno se kreće, a i znate da su kazne izuzetno rigorozne, u akciju nepridržavanja samoizolacije. Ta samoizolacija podrazumijeva i disciplinu njihovih ukućana, njihovih susjeda i svih onih koji su ili bili u kontaktu ili će biti u kontaktu ako ne poštivaju samoizolaciju. Robni promet i dalje se mora odvijati, ali se odvija pod strogom kontroliranim uvjetima, o čemu će načelnik stožera malo više. Naša Splitsko-dalmatinska županija, njene ustanove je zbog zaštite građana koji imaju potrebu, neke druge potrebe komunicirati u županiji, će raditi u ograničenim uvjetima, te će obavljati nužne poslove za građanstvo preko telefona, preko e-maila i preko pisane obavijesti na ulaznim vratima. Naš stožer je otvoren i transparentan sa svim točnim informacijama i pravovremenim informacijama. Zato molim javnost da ne nasjeda na neprovjerene informacije. Svjedoci smo nekih od tih informacija u posljednjih dana. Svim detaljima, danas je ovdje ravnatelj bolnice, kako znate, po nalogu nacionalnog stožera, izvršena je mobilizacija svih zdravstvenih djelatnika. O tome će malo više i ravnatelj bolnice i od onome što smo jutros raspravljali na stožeru, ravnatelj našeg doma zdravlja. I ponovit ću još jednom ono što je najbitnije. Ovo možemo pobijediti samo svi. Svi, pridržavajući se strogo uputa i nacionalnog i županijskog stožera, ali iznad svega svoje vlastite odgovornosti prema svom vlastitom zdravlju i svojih susjeda, prijatelja, ukućana i koji se druže. I zato apeliram na građane, poglavito one koji su u samoizolaciji, unatoč restriktivnim mjerama zakonodavstva, da budu samosvjesni. I da jedino na taj način, uz veliku podršku i zahvalu s moje strane našem stožeru sada ovdje i svim zdravstvenim djelatnicima,
Crvenom križu, svima onima koji sudjeluju u ovom programu, uz njihovu veliku zahvalu, još jednom pozivam na savjest i samosvijest svih građana, a poglavito onih koji su samoizolaciji. Hvala lijepa. Gospodin ravnatelj Julija Meštrović. Dobar dan. Hvala vam što ste došli. Moram reći da bolnica u postojećim okolnostima funkcionira izvanredno. Mi smo se pripremili za sve mogućnosti. Vi znate da se kod nas primaju bolesnici u kojih postoji sumnja na infekciju. Sad ih je trenutno troje i nakon toga se prema njima postupa ovisno o njihovom kliničkom stanju i potrebama. Nismo još imali ni jednog s dokazanom infekcijom i to je dobro. Međutim, mi smo spremni za situaciju ako budemo imali oboljelih. Mi smo pripremili ponajprije našu kliniku za zarazne bolesti. Međutim, sljedeći moguće i očekivane događaje, a prema uputi ministra zdravstva i Nacionalnog kriznog stožera, u suradnji s našim županijskim stožerom, mi pripremamo KBC Split za daleko značajniju i zahtjevniju ulogu, a to je središnje zdravstvene ustanove za 4 južne hrvatske županije. Kada bi se u KBC u Split liječili svi teško oboljeli i zbrinjavali također i oni u kojima ne bi bilo tako teške, već nekog srednjeg oblika bolesti. Zbog toga smo jučer već dogovorili, a danas ponovili to na stručnom vijeću i detaljnije, reorganizaciju kliničkog bolničkog centra Split, reorganizaciju rada službi, djelatnosti, i to tako da će bolesnici koje očekujemo inficirani koronavirusom biti liječeni na lokalitetu Križine. Mi smo već tu bolnicu počeli prazniti i otvarati prostore za potencijalne bolesnike. Uređujemo također i prostore tehnički onoliko koliko je to potrebno za zbrinjavanje životno ugroženih bolesnika, ako to bude trebalo i koliko to bude trebalo, prema uputama Ministarstva zdravstva i Nacionalnog kriznog stožera. Cijela bolnica na Križinama će po potrebi poslužiti liječenju ovih bolesnika, jer ponavljam, mi smo središnja zdravstvena ustanova za 4 južne hrvatske županije. Tu potencijalnu ugrozu mi ćemo dočekati spremni, jer naše osoblje je educirano, mi pripremamo timove, dakle ne radi se samo o uređenju, preuređenju prostora, djelatnosti, nego i rada i organizaciji osoblja. U tom novom režimu KBC Split će zbrinjavati prvenstveno hitne i akutne bolesnike. Sve manje one kojima je potrebno, kojim su potrebni drugi oblici liječenja,
Dakle, hladni kirurški program, takozvani elektivni bolesnici, kontrolni pregledi. Radit ćemo to na druge načine. Naše ćemo bolesnike kontaktirati telefonski, razgovarati i odlučivati tko od njih potencijalno mora biti i pregledan. Na našoj mrežnoj stranici bit će brojevi svih naših ustrojstvenih jedinica da se bolesnici mogu obratiti i da znaju na koji ćemo način s našim bolesnicima surađivati. Prema tome, reorganizacija slijedi u suradnji s kriznim stožerom. Ja sam jutros imao sastanak stručnog vijeća. Svi kolege znaju što im je raditi. Odredili smo koordinatore za pojedine segmente aktivnosti i sve će funkcionirati besprijekorno. Hvala vam lijepo. Hvala ravnatelju. Ispričavam se prvo, molim vas, novosti iz Doma zdravlja. Kasnije ćete moći postavljati pitanja. Gospodine Rađe, izvolite. Dobar dan svima i hvala vam što ste došli. S obzirom, u biti ovo je sad nastavak na ovo što je profesor malo prije obrazlagao u situaciji, a doćemo jednog dana do toga da na kraju krajeva i ministar je upravo uveo rad mobilizaciju svih doktora i zdravstvenog osoblja. Slijedom toga se pripremamo i na ovome primarnom nivou i to na način da će se dežurstvo u fazi formiranja je u biti dežurstvo za sve te potencijalne bolesnike da bude na jednom mjestu. Ta ambulanta prva se formira na Mertojaku, a u pripremi, ako se ukaže potreba, osim te jedne ambulante će se formirati još druga ambulanta u gradu Splitu, u ambulanti građevinara i po potrebi u Makarskoj isto tako za prihvat pacijenata koji su potencijalno inficirani ovom bolešću. Ono što se mijenja u režimu rada svih obiteljskih doktora i ne samo obiteljskih doktora, već svih doktora na nivou primarne zdravstvene zaštite, i ono što bi ja sad najbitnije iskoristio ovu priliku, zamolio sve pacijente koji imaju takve probleme koji nisu životno ugrožavajući, sva ona stanja koja se i sve one kontrole koje se mogu odgoditi, da se odgode, da jednostavno pritisak na ambulante primarne zdravstvene zaštite, u prvom redu na ambulante dentalne medicine i na ambulante pedijatrije i ambulante obiteljske medicine, da se smanji pritisak, da ne samo da je pitanje smanjenja pritiska, na taj način će se ljudi međusobno, bit će puno manje socijalnog kontakta, neće se izlagati riziku prijenosa bolesti. Još prošli tjedan smo imali situacije da se na jednom mjestu, u jednoj ambulanti, u jednoj čekaonici sreće i preko 100 ljudi. U svjetlu svih ovih događanja i u svjetlu širenja epidemije apeliram sa ovoga mjesta da se svi ti mogući kontakti i dolasci do ambulante ostave putem telefona i ostave putem maila ili odgode za nekakva druga vremena kad se ova kriza smiri i kad ovaj trenutak epidemije prođe. Svi oni pacijenti koji su neodgodivi, koji ne mogu čekati i ne mogu riješiti svoje probleme putem telefona ili putem maila, sve ambulante i dalje će biti otvorene. Organizacija rada, bilo zaposlenika doma zdravlja, bilo privatnika, koncesionara, će se malo reorganizirati. Danas, sutra, u toku dana će novi raspored, bilo ovih dežurstava što sam spominjao,
bilo rada po ambulantama će biti dostupan, tako da će svi i na prvom mjestu mediji, a iza toga i svi pacijenti biti obaviješteni na koji način se ovaj režim rada i ova odluka ministra o mobilizaciji odnosi na sve doktore u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Evo i na kraju zapovjednik stožera daće vam najnovije informacije vezano uz karantenu i samoizolaciju. Dobar dan svima. Evo, trenutno u karanteni na Dujlovu nalaze se 51 osoba, od toga 29 državljana Republike Hrvatske, ostalo su strani državljani i što je najbitnije, svi se oni osjećaju dobro i naša karantena funkcionira besprijekorno. A da funkcionira besprijekorno, zaslužni su ovdje ljudi iza mene, na poseban način ću spomenuti ovdje uz volontere i naš nastavni zavod za javno zdravstvo, Crveni križ, zavod za hitnu medicinu, civilnu zaštitu, a rekao sam značajan broj volontera, među njima bih spomenio na poseban način određeni broj naših studenata medicine, njih 10, stavili su se na raspolaganje i oni pomažu i daju veliki obol da naša karantena itekako dobro funkcionira. Kada riječ o volonterima, evo, imamo trajni poziv za sve one ljude koji žele staviti se na raspolaganje, jer ne znamo što će već biti sutra. Dobro je imati određeni broj volontera i ja sam sretan, evo što, svako malo ljudi različitih profila, različitih struka se javljaju i to je ono što nas veseli, da u Splitsko-dalmatinskoj županiji uvijek kada su ovakve i slične situacije, naši ljudi ne gube duh, naši ljudi su spremni, naši ljudi su altruisti. Kao što je evo ovdje rečeno, 500 ljudi se nalazi u samoizolaciji. I ovaj put apeliramo na ljude koji se nalaze u samoizolaciji da budu odgovorni prema sebi, prema svojim obiteljima, prema svima nama. A isto tako pozivam na odgovornost i one koji znaju da se ljudi koji se nalaze u samoizolaciji ne pridržavaju pravila kojih se treba pridržavati, koji su im dali njihovi epidemiolozi. Dužni su ih prijaviti policiji, sanitarnim inspektorima i čuli smo, to je kažnjivo i prekršajno djelo. To nije nikakvo ocinkavanje, to je odgovorno ponašanje sviju nas. Također, župan je ovdje naglasio zbog velike važnosti odvijanja robnog prometa na poseban način uz medicinsko osoblje. Dali smo pozornost ljudima koji prevoze robu, pa često puta i lijekove. Oni imaju poseban režim, oni imaju posebne procedure, za njih su osigurane karantene ukoliko to nisu osigurane njihove matične firme. Znači i taj segment društva funkcionira i ovom prilikom je bitno naglasiti. Ne želimo blokirati život, želimo da se život odvija koliko je moguće normalnim u ovim okolnostima. Spremni smo za sve scenarije, spremni smo za sve moguće sutrašnje ugroze i zato imamo za sve odgovore, radimo, koordiniramo. Evo, naš dan počinje ujutra u KBC-u i tijekom dana, ja bih rekao, stožer Splitsko-dalmatinske županije od 0 do 24 sata je aktivan, koordinira i evo, uz još jednu zahvalu svim ljudima ovdje koji su iza mene, također zahvaljujem svima onima koji su samozatajni, ali koji svih ovih dana i svoje ovo vrijeme su na raspolaganju i daju svoj ogroman učinak kako naše sugrađane, što je najvažnije, ne bi zahvatila panika. Hvala lijepa. Evo ga, sad se ispričavam. Sad ćemo, odgovorit ćemo na kratka pitanja, ali dajte, molim vas, jedno po jedno. Okay. Pusti nas da postavimo okay, pitanje. Izvoli. Može, gospodine Brčiću, možete li samo odgovoriti na pitanje hoćete li tražiti zabranu rada ugostiteljskih objekata ili ne? Neki kafić u Splitu već zatvaraju. I ako može samo dodatak tom pitanju, pozivate na samoizolaciju, na korektnost ljudi koji su u samoizolaciji, da se smanji pritisak prema medicinarima, što je sa trgovačkim centrima? Kad planirate donijeti odluku ili zahtjev prema nacionalnom kriznom stožeru da se ta priča završi? Znači, sve mjere planiramo, imamo prijedloge, imamo razrađene scenarije i po dogovoru sa stožerom Republike Hrvatske, sa gradom Splitom na poseban način komuniciramo jer tih događanja se najviše događa u našem najvećem gradu. Spremni smo već sutra, za sada nema govora o zabranama tako rigoroznim. U krajnjem slučaju imajmo na umu
da u Splitsko-dalmatinskoj županiji nema još niti jedan oboljeli. Stalno ponavljamo da nećemo sijati paniku, ali stroge preporuke i ugostiteljskim objektima i ljudima koji rade u doticaju sa našim stanovništvom, kao što su razne uslužne djelatnosti, stroge su preporuke, a već sutra mogu to biti i zabrane u dogovoru, kako sam rekao, i sa centralnim stožerom i sa gradom Splitom i ostalim gradovima Splitsko-dalmatinske županije. Samo malo, izvolim, Žana. Kazali ste da je 500 ljudi u samoizolaciji, od toga koliko je stranih državljana i gdje se samoizoliraju? Pa i po zaštiti podataka osobnih, znači 500 naših ljudi se nalazi, oni su uglavnom građani Republike Hrvatske, jedan manji broj je stranaca. I kao što sam rekao, u ovom trenutku nije važno da li su građani Republike Hrvatske ili su naši gosti, naši prijatelji, o svima njima odgovorno skrbimo. Ima li još koje pitanje? Ima za ravnatelja Lea Luetića. Prosite, sinoć je pacijent došao u hitnu trogirsku pomoć zbog sumnje na koronavirus. Jesu li djelatnici tamo samo izolirani ili će se čekati nalaz? Jel možete li doći ovdje na... Tako je, prema... mi postupamo također u konzultaciji sa epidemiologom i slušamo naputke epidemiološke službe i dalje ćemo postupati onako kako nam kaže epidemiološka služba. Jeli rade, jesu li izolirani ili... Trenutno ne rade. Hvala, to je bilo pitanje. Ima li još pitanje, Žana? Ravnatelj odgovori na pitanje, ravnatelj Meštrović, ako možete. Rekli ste da će bolnica Križine, odnosno lokalitet Križine, postati glavni centar za primanje iz 4 županije dalmatinske. Sa koliko respiratora raspolaže bolnica? Će li to biti dostatno za... Trenutno 79 respiratora, za početak imamo dovoljno, a kasnije ćemo se dogovarati s ministarstvom zdravstva. Do kada bi taj premještaj trebao biti završen? Mi ćemo pratiti dinamiku i onda ćemo raditi, dakle moramo raditi da to ostvarimo, a da pri tom ne ugrozimo redovni rad. Iz dana u dan ćemo se dogovarati kojom ćemo dinamikom to raditi. Znači pacijenti i dalje mogu dolaziti u bolnicu Križine? Znači pacijenti u pravilu će dolaziti oni koji su akutni i hitni bolesnici, a svi ostali bolesnici njima ćemo se obratiti i kontrolne preglede ćemo suzbiti na najmanji mogući mjeru. Oprostite, ravnatelj, još jedno pitanje. Dosta djelatnika je zabrinuto zbog toga što kafić u okviru bolnice Firule radi. Hoće li biti nekih poduzimanja po tom pitanju? Dolazi do miješanja i tako? U pravu ste, o tome moramo razgovarati, odnosno odlučili smo razgovarati s našom epidemiološkom službom i donijet ćemo i tu neke odluke koje budu potrebne. A dvojica ginekologa su u samoizolaciji, što ste napravili s njima? Oni su u samoizolaciji prema uputama epidemiološke službe, sve popravili. Jeste li dezinficirali odjel, što ste preporučili svojim djelatnicima? Sve što je trebalo napraviti po pravilima službe je napravljeno. Je li u bolnicu primljen jedan Kinez sa respiratornim problemima, je li to točno? Trenutno imamo 3 bolesnika na klinici za zarazne bolesti. Jesu li povratni nalazi Zagreba za njih stigli? Ne. Kad bi se očekuju? Pa ja očekujem u toku današnjeg dana. Evo, hvala vam lijepa, preskonferencija je završena. Samo još jedno pitanje, gospodine Rađa, ja nisam razumjela vas najbolje. Vi ste rekli da će biti 3 ambulanta, ako sam dobro razumjela. Da. Je li to su neke posebne, je li to nekakav predkorak prema bolnici, na koji način? To je predkorak prema bolnici. Znači, svi se prvo javljaju kod vas, što? Nisam razumjela to. Ovako, to je na nivou države. Ministar je u subotu proglasio mobilizaciju, jučer je donio odluku o pokretanju posebnih ambulanti u koji bi se javljali pacijenti koji imaju respiratorne tegobe. Znači, oni pacijenti koji imaju sumnju da su inficirani koronavirusom i tu bi se radila u biti prva trijaža tih pacijenata, a tek onda prema bolnici. Sve drugi, zato sam kažem, sav drugi posao, apel prema medijima da prenesu i prema ljudima, da se jednostavno zdravstveni sustav u ovome drugom hladnom dijelu što manje koristi, jer iz dana u dan svjesni smo toga da će takvih pacijenata biti sve više i više.
to je samo pitanje trenutka kad će doći do naše župe. Rekli ste, jedna je lokacija Mertojak, ispričavam se, druge dvije. Druga lokacija je također u gradu Splitu, ambulanta građevinara, ako bude potrebe. I treća lokacija je Makarska, u ambulanta, jedna izdvojena posebna dežurstva, ako bude potreba, ako dođe do. Hvala vam lijepo. Imate li mjere za tvrtke, poduzetnike, župane, što predlažete, koje su vaše mjere, kako sanirati štete u gospodarstvu, to će biti veliki. Jutros najranije na kolegiju pročelnika u Splitsko-dalmatinskoj županiji smo donijeli odluku da nema sada financijskih transakcija prema onome što je redovno poslovanje, a da nema problema sa normalnim funkcioniranjem, što znači da sukladno sa odlukama Vlade Republike Hrvatske, koje će sutra biti donesena na sjednici, ćemo se i mi ponašati, imat ćemo određeni fond financijskih sredstava iz kojih ćemo uistinu biti pri pomoći našim gospodarstvenicima, a poglavito mladim početnicima, jer uistinu njih će najviše nagristi ovaj problem. Samo ja mogu pišati, župana, prosim, u Banovini su u gradskoj upravi su donesene mjere za zaposlenike, odnosno za kronične, iznad 60 trudnice da ne dolaze na posao. Hoćete vi nešto u tom stilu ili ste već podržali? Što se tiče zaposlenika, ja sam već rekao i ovdje, i mi smo takve stvari, ali mislimo da je to naš interni stvar što se tiče funkcioniranja. Uglavnom, sve će funkcionirati u županiji i svim odjelima, a zbog zaštite građana, sami koji imaju potrebu dolaziti u županiju, na jedan drugi način će funkcionirati. Naravno, svi oni koji su u proteklih 7 dana ili 15 bili imali putovanja u inozemstvu, nisu sada tu, a nema ih za sada, osim jedne osobe koja i nije u sastavu županije. I sve drugo je normalno funkcionira, bit će izvješene i mailovi svih odjela, telefonski brojevi i naravno oglasnim vratima i na web stranici. Okay. Okay. Hvala. Hvala lijepa. Oprostite, nisam vas razumijeli. Turista. Ja nije reći. Samo još jedno pitanje. Ne možemo, predstavljaj se trajati u nedogled. Dajte, svaki dan komuniciramo s vama putem maila i putem ove presije. Nakon intervencije medicinske pomoći pozvali su naše nadležne službe na Nacionalnog zavoda za javno zdravstvo. Mene kao ravnateljicu koja sam dala nalog da služba Nacionalnog zavoda za javno zdravstvo ovdje u hitnu pomoć Trogiri, dezinficirala je prostore i hitna je bila zatvorena do jutra. Ovisi prema uslugama struke, kako struka preporuča. Molim vas. I od jutros je naravno nastavljen rad, ali kao što je rekao ravnatelj, drugim djelatnicima. Možete to samo ponoviti u mikrofone, molim vas. To je za pravi u hitnom. Čekajte, samo sekundu. Evo, snimite ovo. A majko mila. Samo je od sebe pao. Što se dogodilo sa hitnom reagiranjem? Samo malo da namislimo mikrofone pa će gospođa reći. Ravnateljica nastavno zavoda. Mikrofon više ne radi, normalno. Samo malo. Ja si pozvao. Evo reci. Ravnateljica nastavno zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije. Doktorica Željka Karin. Evo, što se dogodilo? Da su me pitali neki kako se zovem, ja sam se nadala da ste već svi doznali kako se zovem. Znači, jučer je hitna medicinska pomoć imala dodir sa potencijalno zaraženim bolesnikom. Naravno, njihove službe su odradile svoj posao kako treba. Nakon toga sam pozvana kao predstavnik zavoda da pošaljemo naše nadležne službe za dezinfekciju prostora hitne medicinske pomoći u Trogiru. Službe Nacionalnog zavoda za javno zdravstvo su dezinficirali prostor. Prostor je bio zatvoren do jutra i nastavio je sa radom. Kao što vam je rekao ravnatelj hitne pomoći, djelatnici hitne medicine su sada ne rade do nalaza potencijalnog bolesnika, ali prostor je očišćen, dezinficiran i po uzusima struke i može se nastaviti sa radom u prostorima hitne medicine u Trogiru. Hvala lijepa. Bravo. Samo sad ti loži jedno pitanje. Ne možemo. Jedna lokacija ovdje do nas. Ajmo se isto. Župan, hoćemo. Čekajte, koliko je uputno da smo mi svi bez prsa prekuo? Koliko je uputno da smo mi svi ovako žuture? Šta je bilo? Koliko je uputno da smo mi svi ovako žuture? Pa ne znam baš, nemam pojma. Morat ću imati oznake po Italiji.